Onome o čemu svi šute, ja šutjeti neću. Jer Plenkovićeva korupcija i podmićivanje medija jesu glavni uzročnik urušavanja društvenog i pravnog poretka kojemu svjedočimo. Upravo je Plenković putem takozvanih medijskih konferencija i lažnih reklama, putem HEP-a i gubitaša Hrvatskih željeznica, korumpirao cijeli medijski prostor. Plenković je u 7 godina svoje vladavine dao na stotine milijuna eura novaca poreznih obveznika medijima, kako oni ne bi radili profesionalno, već medijski štitili njegov lopovluk. Vladajuća struktura otvoreno se ismijava s hrvatskim građanima te im poručuje: mi imamo DORH, mi imamo sudove i medije pod korupcionaškom kontrolom i možemo sve. Mi možemo krasti, mi možemo kršiti zakone i mi možemo kontrolirati medije. Oni kažu: nama je dobro jer vas građane možemo pljačkati tako što kršimo zakone, a one koji to trebaju spriječavati, pravosuđe, njih smo onesposobili, kao i one koji trebaju izvještavati o lopovluku. Medije smo korumpirali i stavili u svoju službu.